Predstavnici povratničkih udruženja s prostora Mostara razgovarali su danas s ministricom za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Semihom Borovac o preprekama održivom povratku na području Mostara. Članovi povratničkih udruženja s područja Mostara ističu da je mnogo prepreka održivom povratku Mostaru i Hercegovini i 20 godina od potpisivanja Dejtonskog sporazuma. Želili smo da današnjim sastankom skrenemo pažnju na buduća i potencijalna ulaganja, a znamo da kroz ovaj novac, negdje oko pola milijarde, neće se Mostar baš posebno izdvojiti kao jedna lokalna zajednica u kojoj će se moći puno dati novca i gdje će se ljudima moći pomoći. Tako da želimo evo s ministrom da razgovaramo da ona utiče da se ne samo rekonstrukcija kuća, nego ekonomski održivi povratak, kao i naravno evo o čemu govorimo o ljudskim pravima koja su ovdje jako, jako ugrožena kroz Ustav Hercegovačko-neretvanskog kantona i želimo da, dakle, tri stvari danas razgovaramo sa njom. Izbjegle i raseljene osobe, ali i povratnici ističu kako je na ovom području još mnogo neobnovljenih kuća i stanova za koja su potrebna višemilijonska sredstva, a naglašavaju i kako država nedovoljno pomaže onima koji su se već vratili u svoje prijeratne domove. Moje mišljenje da se to nije adekvatno rješavalo od početka, od prvog dana. Mislim da je Mostar zaobiđen jednim dijelom, jer poslije Sarajeva vjerojatno Mostar najviše uništen. Zato mi je trebalo preći temeljitije, ozbiljnije i odgovornije reći ovu riječ, da se popravi ono kako je ono što je uništeno. Ratni vihor je odnio ljudima. Ljudi koji su imali kuće na selu pravili su svojim sredstvima. Ko će im danas pomoći? Prije je bilo lakše mnogo praviti jer je rad je bio zaposlen. U banku kredit i radi i pravi. Danas niti radi, niti može dignu kredit, niti može ovako praviti. On ne zna kako preživljava. Problemi su tu veliki i teški. Oni ljudi koji su se vratili, koji tu žive, od čega? Postavlja se pitanje. Ne radi, ne može se zaposliti. Penzije su takve kakve su, od kojih ne može da živi. I on traži pomoć da mu se pomogne, da može živjeti. Tek su to ljudi počeli da shvataju. Industrije više nema koju smo imali. I sad mi preostaje jedino. U tri su segmenta koje ljudi traže, a to je poljoprivreda, stočarstvo i zanatlije. Želim skrenuti pažnju na stambene zgrade u gradu Mostaru, koje je do sada jako malo. Bulevar i Šandićeva su nešto krenuli, ali nije ni to završeno. Međutim, ovo htjela bi skrenuti stambenu zgradu Razvitak, znači taj 60 stanova, da se nekako ovom prilikom uspije bar pokrenuti, da nešto krene akcija, jer je to jako veliki problem i za grad materijalno, a drugačije se ne može riješiti nego institucionalno da grad pokrene ta pitanja rješavanja. Ministrica Semiha Borovac poručila je da će sve neobnovljene objekte nastojati uključiti u projekte koje provodi Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice. Znamo da u Mostaru ima još uvijek veliki broj lica koja potražuju i imaju potrebe za smještajem, dok je imovina praktično, koliko sam informisana, imovina je gotovo u potpunosti vraćena, ali još uvijek ljudi nemaju gdje da se vrate u sva prijeratna prijeratne stanove ili kuće i veliki broj u Mostaru je devastiran i do temelja, ono kako kažu, objekata. Potrebna je ta izgradnja i danas ću da vidim koji su to prioriteti koje će istaći i udruženja i sa kojim to problemima se povratnici susreću, o čemu će me upoznati ombudsman za ljudska prava. Naš je cilj da sve to aktiviramo, da ubrzamo, jer praktično radimo i novi zakon o izbjeglim i raseljenim licima koji će više tretirati održivost povratka, a još imamo uvijek i, znači, osobe koje se nisu vratile u prijeratne domove. Da bi se okončao povratak, potrebno je obezbijediti 900 miliona konvertibilnih maraka, od čega je ministarstvo do sada obezbijedilo 540 miliona. Za predstavljanje